Trenutno se nalazimo u zgradi Doma zdravlja na Plavom polju u Slavonskom Brodu. Jedna stara zgrada koja je idealan primjer kako se i takvi objekti mogu vrlo jednostavno prilagoditi osobama s invaliditetom, ali i svima ostalima, trudnicama, starim ljudima ili osobama koji su zbog neke ozljede u ovom trenutku ograničeni sa svojim kretanjem. Pa predlažem da pogledamo kako izgleda pristup do lifta u ovoj zgradi. Ovo je dakle objekat koji je na tri kata sa preko 30 ambulanti, tu su stomatolozi, liječnici opće prakse, ginekolozi, mjesto gdje se vadi krv i rade brojne pretrage. Bez ovog lifta on je bio potpuno nepristupačan i nedostupan na ovim katovima iznad prizemlja. Jedan od primjera koje imamo u našoj evidenciji je i zgrada Zavoda za zapošljavanje u Slavonskom Brodu koja je godinama bila nepristupačna. Onda se jednim vrlo jednostavnim zahvatom na način da se nekoliko osoba koji su nezaposleni podiglo i angažiralo da doslovce naprave pristupnu rampu na ulazu u zgradu. To se sve napravilo za možda 2 ili 3 dana i zgrada je na taj način postala pristupačna. Ali imamo u Slavonskom Brodu, nažalost, i loših primjera. Gotovo 80% objekata još uvijek nije pristupačno osobama s invaliditetom. Zavod za zdravstveno osiguranje, kao jedna od institucija gdje ljudi moraju rješavati svoje probleme, je jedan od takvih primjera. Zgrada policijske uprave u kojoj trebate otići i izvaditi svoje osobne dokumente, putovnicu, vozačku, se nalazi u jednom objektu koji je potpuno nepristupačan i na prvom katu, dakle, čak i zdravi ljudi imaju problema dok se popnu gore. Svi ostali objekti u ovom gradu koji služe dakle, nekim javnim potrebama imaju gotovo identičan problem. Izuzetak su pomalo čudno, dakle, većina banaka i trgovački centri koji su ponekad dovedeni do savršenstva kada je pristupačnost u pitanju. Zbog svih ovih problema o kojima govorimo, Povjerenstvo za osobe s invaliditetom se odlučilo napraviti vodič o pristupačnosti grada Slavonskog Broda. U svaki objekat je jedan slikovni prikaz koliko je taj objekat pristupačan i koliko je dostupan osobama s invaliditetom, ali ono što mi govorimo nisu u pitanju samo osobe s invaliditetom, tu su uvijek i stariji i nemoćni, osobe koje su ozlijeđene, recimo majke koje guraju svoje dijete u kolicima itd. Tiskan je naravno sredstvima grada Slavonskog Broda i mi smo izuzetno zahvalni gradskoj upravi i ljudima koji vode grad što su imali razumijevanja i na određeni način nagradili naš trud tiskanjem ovog vodiča. No, možda za sami kraj da podsjetimo odgovorne ljude da je i dalje i zgrada gradske uprave u ovom trenutku u tom vodiču kao jedan od objekata koji nije pristupačan.